Kaže Mudžahid, ako ovaj želi da napravi nekakvu nepravdu, svjesno ili nesvjesno, pa dođe čovjek pa to popravi među nasljednicima, on je uradio lijepu šta? On je uradio lijepu stvar. Znači da ne bi došlo do među nasljednicima, jer ta pravda u nasljednom pravu nije ni zbog čega drugog, ili jedan od ciljeva jeste da ne dođe do razmjerica među, kakva je korist da babo ostavi, ovaj ne znam, i kule i gradove, ako će to nakon toga izazvati među braćom i sestrama i rodbinom ovaj neslogu. To nije cilj. Islam je došao da ujedini ljude, da izbliži, a nikako da i šta? Da i razdvaja, jel tako? Femen hafe, a oni koji se boje, koji se plaše. Ovo je naredba svim muslimanima. A da pokušaju da to, svi koji mogu da tu štetu minimiziraju, da je anuliraju, da ne znam, na bilo koji način da pomire među njima. Ako uradi neko od njih, spala je odgovornost sa ostali, ako ne urade, svi koji su mogli to učiniti, oni su odgovorni.